Na vratima je bila kraljevna iz dvorca. Bila je nekako nezadovoljna i raskuštrana. Upitala te ideš li s njom u šetnju. Rekla je da je dosta dvorskih zidina, vezanje pod lipom, lijepe odjeće, plesa, gozbi i turnira. Ti joj nisi ništa rekla jer se tebi njena odjeća sviđala i njene krune koje si isprobavala kad si je posjećivala. Rekla je da bi se voljela zaljubiti jer svijet izgleda sasvim drugačije kad si zaljubljen. Tebi se to učinilo blesavo. Kraljevna se žalila da se ne može zaljubiti jer je prostor samo tupari, a ona bi htjela nekog pametnog, osjećajnog i drugačije. Kroz prozorčić na dvorcu gledala si po strani jednog viteza koji je nešto čitao. Nije ti se učinilo da je tupan. A što je s ovim? Ovaj ne sače juhu i nema moć. Na njega ne treba trošiti riječi, kazala je kraljevna. Rekla da bi željela nekog tko svira trombon. Izgubila si se u dvorcu tražeći zahod i odjednom si začula zvuk trombona. Potrčala si u smjeru zvuka i u jednoj sobi vidjela si viteza koji je svirao trombon. On te zamolio da kraljem ne kažeš ni riječ. Bojao se da će ga ona otpisati jer namari za mačeve i viteške turnire. Priznat je da je smrtno zaljubljen u kraljevnu. Mislio da će mu srce puknuti od silne ljubavi i da će za njim ostati samo 3 pjesme koje je napisao kraljevni. Nagovorila se ga da ti pokaže bilježnicu. 2 pjesme bile su vrlo loše, ali 3 je bila dobra. Predložila sam mu da je pročita kraljevni. On se to bojao učiniti, pa se ga lupila trombona po glavi, ukrala mu bilježnicu i odnijela kraljevni. Kraljevna je pročitala pjesmu i čeznutljivo se zagledala u nebo. Razmišljala je o vitezu. Bio je to onaj vitez za kojeg je rekla da na njega ne treba trošiti riječi. Bila je zaljubljena i rekla je da je teško biti odvojen svoje ljubavi. Ti si je rekla da je munjena, da je vitez čekao u dvorskom vrtu. Ona je pojurila prema njemu. Tebi je žadio dvorski život, ljubavni jadi i silne stepenice u dvorcu. Kad si se vratila kući, bila si preumorna za večeru i za priču. Rekla si, danas ću samo poslušati malo glazbe. Zatim smo oboje poslušali zvuk trombona iz dvorskog